Orhideje se ubrajaju u najatraktivnije sobne biljke, no prati ih glas teških cvjetnih primadona, što naravno odbija mnoge ljubitelje sobnog bilja. I doista, postoje vrste kojima treba pružiti posebne uslove poput razdoblja mirovanja na hladnom ili povišenu vlažnost zraka, što nije lako u uobičajenim sobnim uslovima. Na sreću, dovoljna je vrsta kojima odgovaraju sobni uslovi. U takve se ubrajaju i orhideje iz roda Phalaenopsis, koje su zbog jednostavnosti uzgoja i svojih fantastičnih cvjetnih boja i uzoraka postale iznimno popularne. Orhideje Phalaenopsis dobro uspijevaju na sobnoj temperaturi uz minimalnu njegu, pa su idealne za ukrašavanje svakog stambenog prostora u kojem ima dovoljno svjetlosti. Vjerujte mi na riječ, uzgoj orhideja nije nimalo kompliciran. Možda ste tek dobili svoju prvu orhideju pa ste izgubljeni u svijetu prepunom informacija ili samo volite istraživati o vašim omiljenim kućnim biljkama. U ovom današnjem videu govoriti ćemo o uputama o uzgoju i njegi orhideja te nekoliko trikova za poboljšavanje njihovog zdravlja. Ovu malu mini orhideju sam dobila prije koji dan na poklon, te ću ju presaditi u veću posudu, zamijeniti supstrat, odrezati suhe dijelove korijena i dati joj više prostora. Sve svoje orhideje sam izvadila iz plastičnih posuda u kojima dođu te stavila direktno u keramičke veće posude. Možete koristiti ovakve kao ja ili koristiti staklene, one providne, tako će i korijen dobiti malo svjetlosti. Nikako se nemojte bojati rukovati sa vašim orhidejama jer nije to ništa teško. Samo pazite da ne slomite list ili mladu granu, ali oni nisu ni malo krhki, tako da je mala vjerovatnost da vam se to dogodi. U videu pratite kako izgleda održavanje orhideje koje ja obavljam jednom godišnje. To podrazumijeva da se u vrijeme između cvjetanja izvadi biljka iz posude, sa korijena ukloni sav supstrat, odrežu suhi dijelovi korijena i eventualno dijelovi koji su istrunuli. S obzirom da biljka uvijek pušta nove listove gore, oni donji se suše i otpadaju. Na taj način stvara se suhi dio koji se treba odrezati sve do zdravog dijela biljke i ostaviti samo zdravo zeleno korijenje. Ovdje vidite kako biljka ima ovaj dugi crni dio, to je stari korijen iz kojeg je izlazilo novo korijenje. Sada je to korijenje dosta višlje i sami listovi su višlje. Tako da ćemo odrezati svo suho korijenje, taj središnji dio koji je potamnio i krenuo da trune, te ćemo da odrežemo sve eventualno suhe one smeđe grane koje su procvjetale i završile svoj životni vijek. Nemojte se bojati odrezati te crne trule dijelove koji više nemaju svoju svrhu i samo nanose štetu biljci. U posudu eventualno dodajte novi supstrat, izmiješajte sa onim starim te stavite biljku tako što ćete lijepo rasporediti korijenje u posudu. Kako bi korijenje imalo dovoljno mjesta, lijepo ga raširite i svuda unutra pospite novi supstrat oko korijenja i ispunite sav prostor. Ove zelene grane koje su još uvijek lijepe i zdrave ćemo ostaviti jer iz njih kreću nove grane i vidite i ovdje kako kreću novi pupovi na vrhu tih grana ili negdje na sredini. Tek u slučaju kada primijetite da te grane krenu da se suše, tada ih možete odrezati. A ukoliko na vrhu te zelene grane ne stvara se pup, nju možete malo potkratiti kako bi ju potaknuli da pusti granu sa strane.
Korijen orhideja je onaj najosjetljiviji dio i najčešći razlog zašto nam orhideje ne uspijevaju. Zato je dobro obratiti posebnu pažnju na ovaj dio. Korijen je naime sklon truljenju i zato orhideje zalijevamo tek kada im je korijen i supstrat oko korijena potpuno suh. One naime imaju dovoljne zalihe vode u listovima. Zbog toga ne treba paničariti ako zakasnite dan ili dva sa zalijevanjem jer su se one već spremile za crne dane. Supstrat za orhideje mora biti prozračan i dopuštati korijenu da diše. U slučaju da je raspadnut i gnjecav, potrebno je presaditi orhideje, to jest zamijeniti supstrat. Novi supstrat za orhideje treba imati jasne komade koji se neće odmah raspasti. Profesionalni uzgajivači često koriste onaj supstrat od kokosa jer odlično zadržava vlagu, a i orhideje u tropima rastu upravo na palmama, pa kokos predstavlja i njihovo prirodno stanište. Korijenje koje izlazi iz posude i pojavljuje se okolo, to je normalna pojava. Možete ga probati staviti nazad u posudu, a ako to nije moguće, povremeno ga pošpricajte vodom kako bi dobilo vlagu. Nijedna biljka orhideje nije izgubljen slučaj. Dok god imate barem nekoliko ovih zelenih korijena, vaša biljka će se uspjeti oporaviti. Jednostavno odrežite ove trule i crne dijelove, zamijenite supstrat i dovoljno duboko posadite vašu biljku u novi supstrat. Dok na ovim zelenim granama koje su još uvijek zdrave imate ove male kao pupove, moguće je da će biljka tu pustiti novu bočnu granu. A ukoliko se to ne dogodi, svakako će ju pustiti iz korijena i dobit ćete novu granu na kojoj će se stvoriti cvjetovi. Druga stavka jeste zalijevanje. Vjerovatno svi već znamo da se orhideje ne zalijevaju kao druge biljke. Zbog strukture supstrata u kojima one žive, potrebno je prilagoditi i način zalijevanja. Naime, ovaj supstrat oko orhideja ne može u minuti primiti dovoljno vlage da bi kvalitetno opskrbio orhideju, niti se orhideja može za to vrijeme dovoljno napiti. Međutim, ako na pravi način zalijemo taj supstrat, on će bolje zadržavati vlagu i tako nam smanjiti učestalost zalijevanja naših orhideja. Ono što nije dobro raditi jeste samo staviti orhideju pod mlaz vode i skloniti ju, znači ona nije dovoljno vode upila u svoj supstrat. Potrebno je nasuti vodu u posudu u kojoj se orhideja nalazi i ostaviti neko vrijeme da se supstrat natopi. Ukoliko se vaše orhideje nalaze u onim plastičnim posudama koje imaju rupe na dnu, tada je potrebno da ih stavite u neke veće posude koje će zadržavati vodu neko vrijeme. Ukoliko je vrijeme za dognojavanjem, dodajemo preporučenu količinu gnojiva za orhideje i pomiješamo vodu kako bi se ona pravilno rasporedila po posudi. Tako orhideju ostavljamo najmanje 20 minuta. Možete ostaviti i nekoliko sati u slučaju da je jako dehidrirana, neće ju naškoditi. Zatim je potrebno orhideje izvaditi iz vode i pustiti da se procjede pa ih vratiti na njihovo mjesto. U mom slučaju ja samo procjedim vodu iz orhideja, bitno je da svu vodu ispustite iz posuda te da ostane samo natopljeni supstrat. Ovakav postupak ponavljam jednom u 7 dana, na primjer vikendom kada sam slobodna, jednostavno prije nego krenem sa kuhanjem nekog obroka, naspem vodu u posudu i kada sam gotova sa pripremom, one su upile dovoljno vode, te ju jednostavno iscedim iz posude. U supstratu ostane dovoljno vlage za narednih 7 dana. Listovi su, kao i kod svake druge biljke, tvornica energije. Zbog toga je dobro osigurati im uslove rada kako bi biljka bila sretna i zadovoljna. Istina je da orhideje vole veliku vlažnost u zraku, pa ako imate suh zrak u stanovima, posebice preko zime, dobro je staviti na radijatore posudice sa vodom kako bi podigli vlažnost zraka.
One isto tako vole i prskanje po listovima i zračnom korijenju. Nije nužno, ali ponekad dobro dođe. Samo pazite, ne smije se zadržavati vlaga u sredini orhideja. To uzrokuje truljenje i to je čest način umiranja orhideje, pošto, na primjer, faleonopsisi rastu samo iz jedne stabljike. Listove naravno možete osvježiti tako što ćete ih prebrisati sa nekom mokrom krpom i očistiti ih od prašine te ostaviti malo vlažnosti da se osvježe. Ali pazite, za sjaj listova nije dobro koristiti koru od banana. Premazivanje listova korom banane znatno povećavate mogućnost pojave bolesti i oboljenja, jer škrobi i drugi ugljikohidrati koji se tako nanose su idealna podloga za njihov razvoj. Ipak nemojte posegnuti za sintetičkim sprejevima koji ne dozvoljavaju disanje listovima i zagađuju zrak u stanovima. Pustite vaše biljke neka dišu. Budite oprezni i sa hemijskim gnojivima. Naime, kako zalijevamo duže vrijeme naše orhideje, pH supstrata za orhideje počinje sa vremenom padati, to jest postaje kisel. Hemijska gnojiva uzrokuju nakupljanje soli na supstratu i korijenju koja mogu biti smrtonosna za biljku. Sada se pitate zašto? Zbog toga što kada padne pH supstrata, navedene soli postanu topljive i zatim ih biljka može apsorbirati. Međutim, te soli značajno štete korijenu i čest su razlog umiranja biljaka. Zato bi vam preporučila neko prirodno gnojivo za orhideje koje ne uzrokuje nakupljanje soli. Osim toga, hemikalije neće isparavati u vaš životni prostor na taj način. A možete koristiti i te kore od banana koje smo spominjali, ali na način da ćete ih namočiti u vodi nekoliko dana te sa tom vodom zalijevati vaše cvijeće. Moje orhideje imaju 2 ciklusa cvjetanja i rijetko su bez cvijeća, pa to vrijeme brzo iskoristim za ovakve radove. One stoje na prozoru koji je okrenut na istok i imaju jutarnje i prijepodnevno sunce, jer jako sunce nije ni u kojem slučaju dobro za njih. Kod mene cvjetaju jesen sve do kasnog proljeća kada im opada cvijet, ali ubrzo krenu nove grane i cijelo ljeto obiluju prekrasnim cvjetovima. Čest problem su i grane koje idu za svjetlosti i krenu prema prozoru i dobiju nepravilan oblik. Tada vašu posudu ili vaznu okrenite na drugu stranu i biljka će automatski krenuti da raste prema svjetlosti i da se cvjetna grana lijepo izravna. Evo, nadam se da smo prošli kroz sve najvažnije elemente vezane za uzgoj orhideja. Može se činiti kako toga ima puno ili kako treba puno vremena, međutim to ipak nije tako. Jednom kada se uhodate, raditi ćete sve jako brzo i bez poteškoća. Sigurna sam da će vam one uzvratiti svu ljubav i nagraditi vas sa puno cvjetova, ali i novih listova.